Festival je započeo prošlog vikenda na Pulskom forumu, završava krajem listopada u Domu hrvatskih branitelja, također u Puli. 10 godina održavanja festivala protječe u znaku obilježavanja 20 godina postojanja Nacionalne zajednice Bošnjaka Istre. Želimo malo dio naše kulture, tradicije, običaja i primijeti, odnosno upoznati naše građane s time kako bi se ipak kroz to što se bolje poznajemo više međusobno uvažavali, cijenili. Kulturne manifestacije održavaju se na gradskim trgovima kako bi se i turiste upoznalo s bošnjačkom kulturom i običajima. Uz prezentaciju narodnih igara, nošnji i izvedbi sevdalinki, posebna se pažnja pridaje i gastro ponudi. To je, koliko smo vidjeli, vrlo, vrlo izuzetno, tako dobro čak prihvaćeno sviju, svi vole probaj, tako naše te slavce, baklave, hurmažice, bureke, bosanski lonac, to svega bude naši vrijedni članovi, to od sebe pripreme, pa evo. Biće nam drago, pozivam sve naše članove, naše sugrađane prijatelje, da dođu da skupa s nama podijele radost održavanja jednog ovakvog festivala. Prema neslužbenim procjenama Nacionalne zajednice Bošnjaka Istre, u našoj županiji trenutno živi oko 10.000 Bošnjaka. Manifestaciju kojom promoviraju vrijednosti svog kraja podupiru Istarska županija, Savez za nacionalne manjine Republike Hrvatske te nekoliko istarskih gradova i gradskih turističkih zajednica.